Renault Talisman ima prostran prtljažnik za prmnine 608 litara. Sjedišta stražnje klupe priklopiva su na dva dijela, što dodatno povećava zapremninu i omogućuje prevoz tereta veće duljine. Otvor za skije na stražnjoj klupi znači da možete prevoziti i dugačke predmete. Ovisno o verziji, poklopac prtljažnika može se otvoriti. Daljinski pomoću Renault kartice. Pritiskom na gumb na poklopcu prtljažnika ili putem značajke slobodne ruke. Ova značajka znači da poklopac prtljažnika možete otvoriti kada imate pune ruke. Dok imate Renault karticu u sebe i kod isključenog kontakta pomičite naprijed natrag u području dosega.